Miris nedjeljnog ručka kod kuće. Dugo neočišćena paučina gore lijevo nakon prvog bloka stepenica. Pita se tko je posljednji i kada oprao ove prozore. Hoće li ih ona nekad oprati? To je samo pitanje. I'm going to show you how to play the chaos game. It's very simple to play, but... A vani je čudno. Čudan dan. Ne zna zašto ga je pogledala. I pomisli kako je glupo razmišljati o tome. Možda radi svog pogleda u njemu. In the desert. Put a 250-pound weight on its back. It will bend. Now put another 250-pound weight on. It will bend twice as much. Now put a straw on it. That's non-linearity. A small force having an effect out of all proportion. The straw... Miris češnjaka i peršina, čokolada od kidanja, malo pudera što se zadrži pod noktima radi nesvjesnog češkanja po licu. Zašto je ova kuća još uvijek ovdje? Broj 17. Beskonačnost prostih brojeva. Gdje su borovi? Što ove iglice rade ovdje? Je li ikad itko pio kavu na ovoj terasi? Šta je tako nije? Voljela bih izbrojati. Zaigrati školicu. Tko je i kad posljednji puta ovdje stigao do cilja? Zašto je blok ovih kuća siv? Tko živi unutra? Križanja bez zebre i semafora. Upoznala je lika koji izgovara savršene rečenice. I sad traži optimalan položaj za ruke. Da možda lagano njiše njima. Period duljine 2. Naprijed, nazad. Kada bi bilo samo malo hladnije. Haljina ima džepove, tako da je sve u redu. Nije trebala trčati. Jedino nejasno u njegovoj sobi je bio mali Buda. U zraku miriše ozon. U torbi se sudaraju 2 kuglice različitih gustoća. Dugo nije bilo ovakvog vremena. Sama je u paru. Ortogonalno se projicira u ravninu. Odlazi iz njegovog prostora u prostor s jednom dimenzijom manje. Zatvori prozore, upali lampu. Pričaš sama sa sobom. Privid. Jel ti dobro? Ha? Jel ti dobro?